Roje na go prijesi.
Lijepo vas poznam, prijatelji na otoku Krku. Lijep pozdrav i vama, fratima. Hvala Isus i Marija i Bog živi. Bog, dobrodošli. Možda bih u početku vas zamolio, ako počeš sa vama, Fra Kristijan, da se našim gledateljima kratko predstavite. Evo ja sam Fra Kristijan Kuhar, Franjevac, trećeredac, Bagoljaš. Ja sam Fra Joso Živković, isto tako, član iste provincije, Hrvatske provincije, Franjevac, trećeredac, Bagoljaša. Tko je bio Sveti Franjo i gdje ću mjesto početiti vašog kreda? A Sveti Franjo, ja mislim da je to najpoznatija ličnost srednjeg vijeka, rođen je 1182. godine u Asizu i na poticaj Duha Svetoga nakon kratke viteške karijere čuje gospodina glas koji je pozvao da pođe propovijedati obraćenje i da pođe svjedočiti evanđelje. Sveti Franjo tako već 1205. godine doživljava promjenu u sebi kao mladić i čuje sa jednog raspeva u crkvi Svetog Damjana pod Asiza glas koji mu kaže: Franjo, idi popravi moju crkvu. I Franjo je doslovno shvatio i dao se na popravak razrušenih crkvica u okolici Asiza, a zapravo Bog je od njega tražio da ide popraviti crkvu kao zajednicu Kristovih vjernika, što je Sveti Franjo učinio. Njegov primjer, već 1209. godine, počela su nasljedovati neka braća, on polazi k papi u Rim, Inocentu III. Tražiti ga dopuštenje da živi evanđelje. Evo tu je početak nekako franjevačke karizme, a početak našeg franjevačkog reda, to jest trećeg samostanskog reda, vezan je uz onu karizmu koju je Franjo živio kao pokornik. I to onaj pokornik koji je želio propovijedati obraćenje kao čin ljubavi prema Bogu i to onoj, kako je zapisao, ljubavi koja nije ljubljena. Iz jedne zajednice franjevačkih svitomljaka koje je Sveti Franjo poticajem svojim i primjerom života osnovao, nastao franjevački svjetovni red, a od tih svjetovnih franjevaca skupila se jedna skupina onih koji su željeli živjeti povučeno, ali opet u svijetu, i tako nastaje opet poticaj Duha Svetoga sredinom 13. stoljeća, treći samostanski red na raznim mjestima po Evropi. Konkretno kod nas u Hrvatskoj neki spomeni su da već krajem 13. stoljeća postoje zajednice franjevačkih pokornika, samostanskih trećoredaca. Poznato nam je da je Sveti Franjo Asički osnivao prvog i drugog i trećeg reda. Kada ste trećerici postali fratovi? Kada? Ovako službeno u Hrvatskoj, kao evo, to je jedna naša posebnost, službeno priznanje naše provincije, druga polovica 15. stoljeća, točno 1473. godina, kad Papa Sixto V. potvrđuje novu redovničku zajednicu u crkvi u Hrvatskoj. A čitavi proces do toga datuma, do te godine, zapravo bio po nadahnuću Duha Svetoga. Okupljali su se oni koji su željeli činiti pokor i živjeti zajedno u samostanske zajednice. Dakle, od kraja 13. stoljeća pa do sredine 15. i to duž Jadranske obale od Kopra pa sve do Dubrovnika. Ja moram naše gledatelje dopomenuti na slovenačkom govornom području da ovog reda u Sloveniji nema, a ovi koji će nas pratiti na hrvatskom jeziku nešto više vjerovatno znaju o ovom. Vjerujem da znaju. Ja se nadam. Sada će se vjerojatno naši gledatelji pitati kako izgleda radni dan u vašoj zajednici. Ovako, ovo je samostan, je drevni samostan i to što se već vam spominje u samim početcima Franjevaštva, a prvi dokumenti su otprilike negdje krajem 13. stoljeća. Živjeli su Franjevci ovdje, Franjevci su bili, znači, prvi red, tada to nije granato, nije još bilo podijeljeno na observante, konventualce i kapucine. I nastavili su dalje ovdje konventualci živjeti. Negdje 1783. godine
naši frate i franjevci treće reci koji su već par stoljeća u drugim samostanima na Blautorku i na Potu, ovdje na Krku, dobili su ovaj samostan. Darovnicu umetaškog društva, jer naš potencijal je tadašnji Juranić bio prijatelj s njime, a napuštanjem ili proterivanjem komentualaca Umetaške republike iz ovog samostana, neko vrijeme samostan mi upravljala biskupija. Tako da smo mi tu došli, drevni samostan, koji uglavnom živi ono klasično, to znači po nekakvom franjevačkom zajedničarskom rasporedu. Tako da je samostan uglavnom i sve djelatnosti vezane su unutar samostana, ne izvan samostana. Mi smo na župi, nemamo župe, nego ono što je vezano u samostana, time je tako nekako i određen dnevni red. Tako da se okupljamo ponajprije na jutarnjoj molitvi sa Euharistijom ili Euharistija s jutarnjom molitvom u 7 sati u ovom novom prostoru kapelice. Sada smo i ljeti i zimi, običnim danima, a nedjeljom su mise u crkvi. I za pobožnosti i za Euharistije okupljamo se na zajednički doručak. Iza zajedničkog doručka svako ide prema svojoj djelatnosti, svome poslu, do zajedničke točke, a to je u 12 sati služba čitanja sa srednjim časom. Ručak, poslije ručka su normalno kao i svagdje, pomalo odmori, samostalan rad do večernjih sati. Okupljamo se u ovoj kapelici i ljeti i zimi oko 17.30. na zajedničko razmatranje, molitvu krunice, litanija i večernju molitvu. Zadnji naše okupljanje na molitvu je molitva povečerja u 21 sat. Tako da, kad se govori o ovom samostanu, da se onda kaže da je to ovaj primjer samostana gdje je molitva i duhovnost izražena u jačoj mjeri. U ono vrijeme kad nismo zajedno na zajedničkim činima bilo u blagovalištu, bilo ovdje, svako se bavi svojim poslom i radom. Sudjelujemo isto tako u pastoralu ili apostolatu otoka Krka, pomažući pri ispovjedanju, mislenju, a naš je samostan na otoku Krku ispovjedaonica, to znači otvorni smo od ranije jutarnji sati, to jest od onda kada se samostan otvara, negdje oko 6 sati, pa sve do večernji sati. Znači, nemamo ni uredovno vrijeme, ni ništa, otvoren je uvijek, a osobito ovaj samostan ima svoju ulogu i funkciju pri većim blagdanima, Uskrs, Božić. Kad vjernici čitavog otoka Krka dolaze ovdje, na sakramenat pomirenja. Još nešto zaboravio sam reći, tu su pored nas sestre Benediktinke. Mi smo već dugi niz godina takozvani kapelani njihovi, to znači svaki dan jedan od fratara ima misu kod njih u 6.15 ujutro i nedeljom i radnim danom. Naš najstariji član koji je svaki tjedan kod njih ima i biblijska razmatranja. Tako da dogovore sa ordinarijem, sa biskupom, mi smo kao tu njima na usluzi. Lijepo, lijepo. Sada bih vas zamolio da naši gledatelji kažete gdje je vaš samostan u gradu Krku, leži, kako doći kod njega, to bi bilo nevažno najbitnije. Ovaj samostan je na gradskim zidinama. Gradske zidine su sjevernog dijela, to znači na sjevernom dijelu, točno ovaj dio ovdje gdje se mi nalazimo, možete vidjeti i ovaj ovdje otvor i debele zidine koje jesu, znači na sjevernim vratima staroga grada zidina i je samostan Franjevaca Trećoredaca. Kad se uđe u grad Krk, onda se ide samo ravno i dolazi se do samostana. Ako neko treba i malo
podrobne informacije, samostan je ispred osmogodišnje škole. I ovaj trg koji je ovdje ispred samostana, to su mi da zvali Mali Vatikan. To znači u narodu je nekad taj bio govor Mali Vatikan, jer je bilo ovdje stjecište samostana. Tu su bile i ovaj, i Klarise, Benediktinke, mi, onda je tu Žuska pomoćna crkva, Gospel u zdravlju, tako da je to okruženje vodisalo tim jednim vatikanskim duhom. Lijepo, lijepo. Kako bi mogao neko ući u vaš red? Kako je izgleda formacija kandidata, odnosno novaka? Pa kao i svaka redovniška zajednica ili kao i svaka i obitelj, života nema bez podmatka. Tako se i naša redovniška zajednica i kroz povijest, a i danas brinula u svom podmatku. U našim obnovljenim ustanovama koje je potvrdio Ivan Pavao II, papa prije 20 godina, jedno od bitnih ili najvažnijih poglavlja je primanje u red. Naše primanje u red zauzima odmah poglavlje iza identiteta, znači u prvom poglavlju se otprilike govori ovaj, što smo mi i tako čime se bavimo i što je naša karizma, a već sljedeće poglavlje je primanje u red, znači da je to jedno jako bitno za život same zajednice, a isto tako i za djelovanje. Kao i svaka redovnička zajednica, imali smo i imamo još i sada malo sjemenište. Malo sjemenište, to znači primaju se kandidati koji su završili osmogodišnje školovanje, osmi razred. Primaju se u malo sjemenište, to malo sjemenište je odvojna zajednica gdje se vodi računa o ljudskom, molitvenom, duhovnom i intelektualnom. Sjemeništarci idu normalno u klasične gimnazije ili neku drugu gimnaziju. Kad završe gimnaziju, taj redovan od koji se nastavlja novicijatom. Novicijat je jedna godina intenzivnije uvođenja u redovnički život. Nakon novicijata polažu se privremeni zavjeti. Kod nas privremeni zavjeti se polažu na 3 godine. U tijeku tih privremenih zavjeta, to znači nakon novicijata i polaganja, upisuju se studiji teologije. Naši studenti uglavnom idu gore na Katolički bogoslovni fakultet u Zagrebu. Događa se da se onda nakon 3 godine ili još jedne godine produženja privremenih zavjeta polažu svečani zavjeti, pa dolaze ono normalno crkveni redovi. To je, recimo tako, nekako u onome starijem govoru ili smislu. Danas je kao i sve redovničke zajednice, danas ulaze mladići zrelije dobi. To znači ulaze nakon 18. godine završene srednje škole, fakulteta ili nakon određenog vremena posla. Za njih je postupak malo drugačiji. Kad neko osjeti poziv i želi doći, uvijek je to neki prvi kontakt. Taj prvi kontakt je na bilo koji način, ali taj prvi kontakt treba biti uglavnom vezan, ako imamo tamo župe ili samostane, uz poglavare, odnosno župnike. Taj prvi kontakt i tako ulaska i sve skupa, mi to i savjesto naziva kandidatura. Znači, on je kandidat. Proba malo vidjeti, pokuša vidjeti kako se živi, što se živi, koje su vrijednosti. A isto tako i ta zajednica proba vidjeti da li je to kod njega u istinu tako i ako se i jedni i drugi nađu, onda dolazi vrijeme postulature. Jer postulatura je ipak jedan korak ili prvi korak u tom redovnom odvoju. Kad se ulazi u postulaturu, kao i svaki, potrebno je najprije one sve popratne stvari učiniti. To znači, potrebno je vidjeti od dokumenata koji jesu krsni list, priče iz krizma, slobodni list je da nas ulaze i oni stariji koji su već bili blizu ili braka. Potrebno je isto tako i svjedožba o završenom školovanju. Danas, prije je to bilo, danas se osobito insistira na
tako nekakvom liječničkom izvještaju. To znači da onaj koji želi doći, da je zdrave i fizičkoga i psihičkoga, a može se tako reći i normalnoga, to znači zdravlja koje je. Ti koji dolaze ne mogu doći s neba, to znači oni su pripadali nekoj žurskoj zajednici. I onda, ukoliko su pripadali žurskoj zajednici i nekoj župi ili nekom samostanu, uvijek se traži izvještaj župnika, njegove župe gdje on živi, ne rodne jer ako on davno oselio, ili poglavara samostana, bez toga ne ide. U toj godini postulature, pored onoga što se živi unutar zajednice, to znači postulatura je uvijek u zajednici, nije sama za sebe, nego je uvijek u zajednici, pored onoga što se želi da se osjeti taj duh zajedništva, postoji određeni program. To znači, neko dođe sa manjom ili većom vjerskom svješću, ako hoćete i naobrazbom, pa tu treba pomalo rasti, razvijati, učvršćivati. Tako da su to temelji kao zapravo i za sve vjernike trebalo bi tako prilike biti. I Biblija, i katekizam Katoličke crkve, i molitva, i liturgija. Znači, rasti i umom i srcem u tim područjima. Postulatura u drugim zajednicama, a tako nekako je prilike i kod nas, ne bi smjelo nikada trajati manje od pola godine. Znači, kod nas i u našim institutima piše da ne treba trajati manje od godinu dana. Može trajati duže, ali manje od godinu dana ne. Iza postulature, ukoliko se nađe i postulant i zajednica, onda je primanje u novicijat. U novicijatu se nastavlja zapravo sve ono što se u postulaturi naznačilo, s time da se još intenzivnije više proučava i Franjevaštvo i Franjevaška duhovnost i povijest reda i povijest provincije, a mi smo Glagoljaši. Znači, zajednica koja se kroz povijest služila staroslavenskim, crkvenoslavenskim ili staroslavenskim i pismom Glagoljicom. Naši statuti preporučuju da se novaci uvode u tu našu kulturnu baštinu, ne samo naše provincije, nego hrvatsku kulturnu baštinu. Iza novicijata normalno je slijed kao i za sve druge. Sad postoji dva puta iza novicijata. Put kad se ide prema redovništvu, svećeništvu i put kada se ide prema samo redovništvu. Jer neki, recimo tako nekako, neće ili ne žele ili ne izražavaju ili čak i nemaju određene intelektualne sposobnosti da bi nastavili studij teologije, onda se tako život organizira da se može ići prema redovništvu. Normalno, proces unutar zajednice isti, polaganje privremenih zavjeta, 3 godine života u privremenim zavjetima i onda, ili 4 ako se produži, onda je svečani zavjet. Sa svečanim zavjetima se postaje punopravni član zajednice sa svim dužnostima i obavezama koje jesu. To je što se tiče redovnog odgoja, znači to je redovni, to je taj proces redovnoga. Međutim, odgoj ne završava time. Dok je čovjek živ, uči se. Dok je živ, raste na svim elementima. Tako da i u crkvi, drugim vatikanskim koncilom, a u redovništvu je to i naglašeno i radi se oko toga, rečeno da postoji trajan odgoj. Znači svi koji smo završili redovan odgoj sa redovnim studijem, trebamo se tako nastojati na tom putu trajnog odgoja. Pored samostalnog rasta postoji i ono što unutar se provincije organizira. To mi nazivamo seminari za trajni ili permanentni odgoj. Pa evo primjera, ove godine smo imali seminar trajnog odgoja gore na Ksaveru. Kao što mnogi znaju, izašli su Franjevački izvori. Franjevački izvori na hrvatskom jeziku. Pa smo ove godine seminar za nas
koji smo svećenici, redovnici u svećanim zavjetima, a i za sve druge ove odgajanike koji su u redovnom odgoju organizirali seminar, se malo upoznamo što su to ili kako to sve skupa izgleda. Gdje ima taj novicijat i koliko zvanja u posljednjih godina? Novicijat je u ovom našem samostanu svjetogajanik savjeta, Asiškoga u Krku. Kroz povijest mi smo mijenjali kuće novicijata. Nekada je to bilo dok nije bilo zajednica kao koja se na razini provincije, znači uprave brinula o tome. Svaki samostan je primao kandidate, svaki samostan se brinuo u odgoju i obrazovanju i to se zvalo posinjenjem. I taj postaje član ovoga samostana. Kad je to postalo na razini provincije, novicijat se mijenjao. Bio je u samostanima u Zadarskom dijelu, na Školjiću, bio je jedno vrijeme u Zadru, onda ovdje na otoku Krku, bio je na Blavotoku, ovdje. Mjesto novicijata ovisilo je o političkim uvjetima, jer neki dijelovi ili neki samostani su kroz povijest malo pripadali Mletaškoj republici, malo Austro-Ugarskoj, a mi u tom smislu ili Italiji u zadnje vrijeme, u tom smislu smo uvijek željeli da budemo nekakvom teritoriju koja se zove Hrvatska, bez obzira da li bio pod Austro-Ugarskom stara Jugoslavija, tako da iz tih razloga. A neki su bili praktični razlozi, jer samostan nema odgovarajućih uvjeta ili je malo ili potrebe su negdje drugi. Pa evo, kako je ovaj samostan obnovljen krajem 90. godina, novicijat je u ovom samostanu. Prošle godine smo imali dvojicu novaka, ove godine, eto tako, nažalost, nemamo ni jednog novaka, makar je bila već je to tako trebalo i biti, da budu dvojica, ali zbog praktičnih nekakvih razloga odgodilo se za sljedeću godinu. U drugi imamo petoricu, jel je petoricu bogoslova, studenta na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Zagrebu. Dvojica su sa svećanim zavjetima, peta godina. Ti petorice, dvojica su zapravo kandidati za novicijat sljedeće godine. Znači, ove godine nije bilo, pa su upisali studij teologije, pa će se vratiti u novicijat. U Splitu nam je malo sjelovište, koliko imamo sjelovišta, 7-8. U Splitu je malo sjelovište, idu u klasičnu gimnaziju, na biskupijsku klasičnu gimnaziju. Inače je prije bilo sjelovište u Zagrebu. U Zagrebu išlo se na Šalatu u školu, a još davno prije imali smo i svoje sjelovište u Odri, znači sa svojom gimnazijom. Ja sam jedan od tih koji je i počeo i završio u tom sjelovište u našoj gimnaziji. Tako da se nadam da sljedeće godine bi trebalo biti 4-5 novaka, a da li ću ja biti odgojitelj ili Kristofa Kristijan, to ćemo vidjeti. To je Božim rukama. Sad bi postao jedno pitanje odvojeno. Što je isto što ste tako blizu ljudima? Da vas ljudi voli vaš tečaj u Laži? Pa Kristijan je povjesničar, pa će on malo probati, ali možemo i razgovarati. Bude samo izmišljenje jednoga. Pa ja bih rekao, od kad smo mi se formirali kao provincija, dakle kao katolička zajednica, je bila jedna važna stvar koja nas je držala bliskima narodu. Ne samo to da su iz naroda, dakle iz puka izišli ti prvi trećoreci, nego u svojoj liturgiji, dakle u liturgijskom jeziku, rabili su staroslavenski, odnosno hrvatski crkveno-slavenski jezik i pisali pismo Bogoljica, što je vjernicima kojima su služili i s kojima su živjeli bilo vrlo blisko, za razliku od latinskog koji je bio u liturgiji. A isto tako, naši samostani koji su duž Jadranske obale nastajali, nisu bili nikad u centrima gradova, nego uvijek negdje izvan gradskih zidina ili na rubovima sela, kao što su recimo i Glavotok i Porat, ili recimo u Zadru, isto samostana Šprvi Svetoga Ivana nastaje izvan gradskih zidina. I to, dakle, ti frati su bili
da tako kažem, i ponizni, ali i toliko priprosti i bliski narodu da su i na taj način služili. A evo bila je još jedna isto važna stvar. Sve ljude koji su dolazili, pogotovo mladiće, držali su kao svoje žake, odnosno kao svoje džake, poučavali u tom i crkveno-slavenskom i starohrvatskom jeziku i pismu Hrvodica. Evo su našli. Da. Pa, uvijek su bili, kaže se, jednostavni. Naši bratri su uvijek bili jednostavni, uvijek sa onim priprostim ili običnim narodom, gostoljubivi, a imali su i svoje apostolat, to je za milo usto. Bili su na lazaretima, to znači mjestima koji su primili o bolesnicima, u ono vrijeme su lazareti često puta bili izolirani od onih kužni, bolesnici kužnje bolesti, bili su kapelani na brodovima, na galijama. Tako da su u svojoj jednostavnosti i otvorenosti nije bilo nekakve granica i zapreka. Aha, čuj, ovo su ti tu nekakvi, ne znam li ja, materijalno bogati ili tako ti razloga da bi obični ovaj svijet od njih odlazio. A u tom apostolatu evo, sakramenat ispovjedanja je jedan od bitnih dimenzija vjerničkog života. Uvijek su bili na to i s time i s ljudima dolazili u kontakt. Pušli misionari kroz donedavno do drugog Vatikanskog koncila, imali smo puno naših radara koji su bili pušli misionari u svoje jednostavnosti, ali nisu bili neobrazovani, to znači da su odali čitavoj Hrvatskoj, tako da to nosi svoje. U zadnje vrijeme je i prisutna, zapravo je uvijek pomalo bila prisutna i ta dimenzija nastavničkog karaktera. To znači opet si među svijetom i sa svijetom na jednoj drugačoj razini nego što je šumski pastoral. Pa i danas mi probamo biti otvoreni. A zapravo i trebalo biti radnička dimenzija jednostavnosti i otvorenosti bez prevelikih komplikacija sa osobnim svjedočenjem. Ja sam gotov da i otvara vrata. Lijepo, lijepo. Dragi prijatelji, kada ćete biti na ljetovanju ili na otoku Krku ili bilo gdje, posjetite ove lijepe samostane, pomolite, idite na sveto misto. I moram bi napomenuti da ovu emisiju možete pratiti i će biti ostata i na slovenačkom i hrvatskom jeziku i na slovenačkom katoličkom web sajtu RKC. Ovaj link vidite na vašim televizorima. A šta bi poručili na kraju emisije našim gledateljima? Najjednostavnije uvijek u duhu i franjevačkog i kršćanskog. Biti otvoren, biti znatiželjan, imati nadu, vjeru ne u nekakvoga, ne znam li ja, abstraktnog izmišljenog, nego i Boga ljubavi. Pa evo, ja bih kao odgojitelj u novicijatu, makar sam sada, kako reče jedan od naših fratara, Arbaitos, sve one koji osjećaju da bi se mogli približiti duhu franjevaštva, osobito naše provincije, pozvao da slobodno dođu ovdje i vide da s nama proborave neko vrijeme, pa ako duh zapuše i pozove, možda zajedno i živimo. Lijepo. Ja ću još dodati ovako u duhu franjevaštva. Jedna bitna dimenzija to je biti radostan. I godina vjere, a oni koji su vjernici, koji su kršćani, koji su mogu u životu biti radostni. A koji žele osjetiti malo radost u svome srcu, mogu se uvijek u naše samostane javiti i upoznati sa nama. Ja bih se vam iz srca zahvalio za ovaj lijep razgovor i neka vam bude Bog dobar naplatnik na nebo za sve što dobro radite za ove male ljude. Hvala lijepo. Hvala i vama i pozdrav. Prijatelji, vas po lijepo pozdravljam sa otoka Krka i vama želim sve dobro. Hvala, nisam si Marija. Hvala.